Dobar dan. Ja sam Denis Brkić, a naša današnja tema su krugovaši. Neka bude živost. Puno puta ste čuli za tu sintagmu, a ona zapravo znači preokret. Borbu protiv književnih dinosaura, ako bismo mogli tako reći, znači protiv onoga svega što je ustaljeno, standardno, dosadno, ukalupljeno. A time su, dakle, mnogi književnici, pjesnici, stvaratelji pokušali pronaći neki novi način izričaja, suprotstaviti se socrealizmu i naravno u tome su im pomogli mnogi pisci starijih generacija, posebice Krleža i Petar Šegedin. Vlatko Pavletić je zapravo izmislio tu krilaticu, neka bude živost. Želio je jednostavno preuzeti te društvene zadaće, a u toj njegovoj nakani pomagala mu je mladost s obzirom na hrabrost, na sve ono što u ovom trenutku imate i vi. Znači srce, osjećaj i želja za promjenama. Pjesnik simbolizira pobunjenog čovjeka, njegovo djelo svaki ljudski kreativni pothvat. Teme su uglavnom vezane uz samu poeziju, pjesnike i umjetnost i umjetnike uopće. Karakteristike njihove egzistencije bile su vezane uz dvije postavke. Sve što stvara osuđeno je na propast, ali se spreman s tom propašću dostojanstveno i suočiti. Poslušajmo pjesmu Slavka Mihalića, Početak zaborava. Svoje srce ispuni svim žalostima svijeta. Svašta je mogao on. Na primjer, da ide iznad sebe i rasipno pljušti kišom što snaži korijen nezasitan. Tako je dan i noć rastao za sobom. Pjesnici 50. godina nikada ne prestaju uvjeravati sebe i druge kako neće odustati od ideala, od poezije kao slobode i čovječnosti kojoj neprestano teže. Milivoj Slaviček napisao je pjesmu Rijeka i ja smo u neprijateljstvu, a ona glasi ovako. Rijeka i ja smo u neprijateljstvu, ona teče kako teče, a ja tako neću teći. To je bitno. Ono najbitnije, ja sam nejestiv. Nisam riba i rijeka bi htjela, mogla da me potopi, zato ja rijeku ne volim. Iako joj vidim sva skrivena jaka značenja. I mi smo sasvim tihi, sasvim pravi neprijatelji, jer ona teče kako teče, a ja tako neću teći. Ja sam samo zato živ da ne tečem tako kao rijeka. Krugovaši se vide kao pripadnici modernog pjesništva. Ne mogu se odnositi prema prethodnicima negativno, jer takav stav bi značio popuštanje ideološkom pritisku, a taj paradoks čini ih još modernijima. Kao što sam već i prethodno rekao, povezanost s tradicijom je izražena. Slobodni stih najjači je znak njihovog modernizma, ali ih zanima ponešto vezanog stiha. Dakle, neki od pjesnika stvaraju i pišu svoje pjesme vezanim stihom. Te zatvorene forme nalazimo u Slamniga, Vesne Paron, Šoljana, Ivančana, Slavičeka, a u svojim pjesmama tematikom, motivom, naslovom ili jezičnim oblikom upućuju na tradiciju. Drugi oblik povezivanja s tradicijom stariji su autori iz hrvatske književnosti koje postavljaju kao glavne likove svojih pjesama. Poslušajte pjesmu Vlade Gotovca, Ars Poetica, drugi dio pjesme. Dobrota i ljepota sastaju se u poeziji, jer ona je najvidljivija za druge. To je najvažniji razgovor što ga ljudi vode. I samo pjesnici koji ga ustajno obnavljaju, jer oni nemaju zadaće, već pripadaju razgovoru, snose odgovornost za neuspjeh. Ali to nije nezahvalnost, kao što neki misle dok o tome pišu, jer tako bi se ponizili pjesnici. Zašto je poezija važna? Pokušajte objasniti sintagmu najvažniji razgovor što ga ljudi vode. Fokusirajmo se na prethodnu pjesmu. Kakva je uloga pjesnika? Zašto oni snose odgovornost za neuspjeh?
A pročitajte i sljedeću pjesmu Vlade Gotovca, Osjećanje mjesta, i raspravite u timovima kako su pjesnici Osjećajem za etiku branili estetiku. Estetika je, znate, nauka o lijepom, a etika je proučavanje morala. Poslužite se pri tome internetskim izvorima. Vlado Gotovac, Osjećanje mjesta. Neka se do ljepote najlakše dođe. Još jednom vjera da je spasonosna pjesma koju svi prihvate. Neka se do spasa najlakše dođe. Još jednom dužnost da se pjesnici odreknu sebe koliko je potrebno svima. Neka se do srca najlakše dođe. Pjesnici, svijetu ste potrebni da bi trajao. Međugeneracijska solidarnost očita je u redovima krugovaša. Pokušat ćemo u pjesmi Antuna Šoljana pronaći poruke. Isto tako se podijelite u timove i neka svaki tim raspravi o pojedinoj strofi. I na kraju objedinite sve vaše zaključke i dođite do jednog zajedničkog zaključka o pjesmi koju ćemo sada poslušati. Mnoge smo i mnogo voljeli. Mnoge smo i mnogo voljeli na ovoj šarenoj cesti, ali tek usput na cesti ravnodušne, po dvoje u ciničnoj postelji stizale su nas mučne radiovijesti. Brojeći poene u sportu, piću i ljubavi, za volju časka spiskali smo snagu. Ne brini, Vlado, tim se više nitko ne bavi, sad kad je sve otišlo k vragu. Nama su se objavljivala nebesa, tek kroz rastrežnjena usta sumnjivih dama, na zabavama pučkim između dva plesa, kroz prozor bi nas dotaknula tama, za razliku od svjetla, tama je bila prava. Najgore su vijesti bile najtočnije. Dubok je san, prokape, a plitka je java. Mirno spavaj, Slobodane, sve mračnije. I prije nas, doduše, mnogi su se tješili da je vrijeme na njih bilo suviše kivno. Ne postavljajući pitanje, Slavko, divno smo ga riješili. Živjeli smo kratko, umirući, intenzivno. Slavko Mihalić, jedan od najplodnijih pjesnika toga razdoblja, napisao je pjesmu Komorna, u zbirci pjesama Komorna muzika, napisao je i ovu pjesmu. Ne nadaj se svome spasenju, prijatelju. Dovoljno je lovaca na tvome tragu da ćeš jednom biti pogođen. Tako ćeš lijepo vrisnuti da će procvjetati šuma. Pamti, tvoj bol je za ljepotu neke stvari izvan tebe. Ne nadaj se. Ne skrivaj se, nego idi posve ravno. Ne boj se ni strelica, ni metaka, oni će te svakako dokrećiti. Ali daj da budeš velik svojim raskošnim smirenjem, koje nećeš razdati za njihove grabežljive poglede oči Gavranova. Krugovi su od početka izlaženja odmah vrludali između ideja raskida i njegovanja veze s postojećom hrvatskom literaturom. Ta zamisao neka bude živost bolje je zvučala nego što je značila i nije bila plod mladenačkog umovanja. Odveć je posjećala na kalkulaciju, mladom duhu toliko stranu. U međuvremenu se javlja i časopis Međutim, dakle novi list. Disidenti iz krugova, znači nezadovoljnici, oni koji se nisu slagali s postavkama krugova, pokrenuli su novi list. U uvodniku je tiskan tekst koji potpisuje upravo Vlado Gotovac, zatim uz njega Ivan Slamnik, Antun Šoljan i Zlatko Tomičić. Nije nam namjera da ovih nekoliko riječi podmećemo kao manifest ili proklamaciju bilo kakve vrste. Mislimo da je objašnjenje potrebno radi naročitih uslova pod kojima izlazi ovaj časopis i radi naročitih nesporazuma koji bi mogli iz toga proizaći. Jezgra krugova i dalje je bila u pupčanoj vezi s izvorom, a međutim sa i dalje politički uvjetovanim krugovima. Ako želite saznati nešto više, odgovore potražite na ovim poveznicama i to bi bilo za sada sve. Hvala vam i vidimo se u sljedećoj lekciji. Doviđenja.